Vrijeme je za dnevnik. Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Posljednje ovogodišnje sjednice održali vijećnici Županijske skupštine i Gradskog vijeća Vinkovaca. Najviše rasprave vodilo se oko proračuna, koji će biti smanjeni. Konstituiran sastav 7. saziva Hrvatskog sabora. U saborskim klupama sjedi 5 zastupnika s područja Vukovarsko-srijemske županije. U Vinkovačkoj pješačkoj zoni svečano otvoren Info Pano i Paviljon Orion, čime je kraju priveden projekt Vior. Točno 18 dana od parlamentarnih izbora konstituiran je 7. saziv Sabora. Od 151 novoizabranog zastupnika u saborskom
saborske klupe danas sjelo njih 134. No premda danas nisu bili nazočni svi saborski zastupnici, ubuduće će se za interese vukovarsko-srijemskih građana zalagati 5 saborskih zastupnika. Tko su oni, doznajte u sljedećim minutama. Sljedeće 4 godine u Hrvatskom saboru sjedit će 5 saborskih zastupnika s područja Vukovarsko-srijemske županije. Uprkos tomu što je u aktualnom sazivu većina zastupnika iz redova SDP-a, kada je riječ o interesima Vukovarsko-srijemske županije, ipak je više saborskih zastupnika iz HDZ-a. Naime, od petorice, trojica su HDZ-ovci. Dvojica su, rekli bismo, veterani. Petar Čobanković, donedavno potpredsjednik Vlade Republike Hrvatske, dugogodišnji ministar ponajviše vezan za resor poljoprivrede, sada seli u saborske klupe, gdje će mu društvo praviti, i to treći saborski mandat za redom, stranački kolega Tomislav Čuljak. Njima se pridružuje formalno prvi puta u ovim vodama vukovarski branitelj Zvonko Milac, također iz redova HDZ-a. Uz HDZ-ovce interese građana najistočnije Hrvatske županije zastupat će i dvojica SDP-ovaca. Željko Sabo, aktualni je vukovarski gradonačelnik, koji će tu svoju funkciju pokušati uskladiti s novom, onom saborskog zastupnika. Najvjerojatnije će mu rame uz rame stajati i vinkovački stranački kolega Damir Rimac. Tako će grad na Bosutu imati u 7. sazivu Hrvatskog sabora 2 predstavnika, kao i Vukovar. Ilok jednog, dok preostala 2 grada Vukovarsko-srijemske županije u aktualnom sazivu nisu zastupljena. No vjerujemo da će i ovih sadašnjih 5 saborskih zastupnika jednako vrednovati sve potrebe ovog dijela Lijepe naše, te se za njih zalagati tijekom sljedeće 4 godine. Jer zbog toga su ih građani i izabrali. Građani su birali i vijećnike Županijske skupštine koji su se danas sastali posljednji puta ove godine, te između ostalog usvojili rebalans proračuna za 2011. godinu. Dali su i zeleno svjetlo proračunu za 2012. koji je za oko 10 milijuna kuna manji u odnosu na ovu godinu, a izrađen je na temelju smjernica Ministarstva financija i strategije razvoja Vukovarsko-srijemske županije. Drugi rebalans proračuna za 2011. godinu, kojega su vijećnici danas usvojili, bio je nužan zbog 2,5 milijuna kuna. I to povećanje se prvenstveno odnosi na povećanje prihoda od zakupa poljoprivrednog zemljišta i primitaka od prodaje poljoprivrednog zemljišta u iznosu od 800 tisuća kuna. Zatim imamo povećanje naknade za dobivenu količinu energije za 500 tisuća kuna i imamo povećanje od 1 milijun kuna povrat depozita banaka. Uz sve navedeno, tu su još 2 doznake u visini od oko 1.300.000 kuna. U konačnici, umjesto 164 milijuna, proračun za 2011. godinu iznosit će 167 milijuna kuna. Za 2012. godinu proračun je donešen na temelju smjernica Ministarstva financija i strategije razvoja Vukovarsko-srijemske županije. Manje je za oko 10 milijuna kuna u odnosu na ovogodišnji. A razlog tog manje zato što smo imali u 2011. godini popis stanovništva, te je u tu svrhu doznačeno 3 milijuna i 600 tisuća kuna za popis stanovništva. Zatim imamo smanjenje decentraliziranih funkcija za 3 milijuna i 470 tisuća kuna, te je u 2011. godini završen projekt izrade projektne dokumentacije sustava navodnjavanja poljoprivredne škole u iznosu od 4 milijuna 250 tisuća kuna koji je većim dijelom sufinancirali Hrvatske vode. Proračun za 2012. iznosi 154 milijuna kuna i kako se čulo tijekom rasprave, izrađen je na realnim osnovama. On je realan ako se ne dogode nekakve tektonski poremećaj, da tako kažem. Iduća godina će biti otprilike kao i ove godine. A očekujem i nadam se da ćemo ga mi povećavati bolje nego da moramo smanjivati, da ne bi planirali nešto što nije realno. A koliko je ispunjen plan rada Županijske skupštine u protekle godini, govorio je njezin predsjednik Antun Žagar. U ovom sazivu održane su 24 sjednice, što je oko 150 sati rada. Uz rad vijećnika na skupštini svakako treba izdvojiti i onaj vezan uz odbore. Vijećnici su bili vrlo aktivni i iznimno korektni po pitanju rasprava i donošenja odluka. Sigurno da sam zadovoljan dosadašnjim radom kako opozicije, tako i stranaka koje su u vlasti, gdje se na jedan korektan način prihvatilo postojeća situacija koja je i u Hrvatskoj i u Europi, rekao bi u cijelom svijetu, i recesija, tako da se je radilo isključivo u koristi ove županije i svih njenih građana. Vijećnici odlaze na kraći odmor, no ne zadugo. Prema programu rada, prva sjednica Županijske skupštine u 2012. godini održat će se krajem siječnja. Iskoristio bih priliku, ako mi dozvolite, da u ime svih vijećnica, svih vijećnika Vukovarsko-srijemske županije zaželim svim Hrvaticama, Hrvatima sretan i vesel Božić. Svim građankama, građanima Vukovarsko-srijemske županije želim sretnu, uspješnu
novu 2012. godinu. Sve najbolje u nove godini i da bude bolja od ove čije smo posljednje dane već počeli odbrojavati, poželio je vinkovačkim vijećnicima gradonačelnik. On je u svjetlu rasprave o ovogodišnjem te proračunu za 2012. godinu prokomentirao cjelokupnu situaciju, odnosno njezino odražavanje na vinkovački proračun. Na sjednici je bio i Zoran Goman. Tijekom ove godine proračun se slabo punio. Prihodi su znatno pali od poreza na plaće i to oko 6 milijuna kuna. Čulo se tijekom posljednje ovogodišnje sjednice Gradskog vijeća grada Vinkovaca. I sljedeća godina predviđanja su stručnjaka, ali i čelnika grada, biti će teška. Prihodi su pali iz poreza na dobit, što je nekad bilo negdje 11 milijuna kuna do 12, čak ove godine samo 3 milijuna kuna, tako da je tu se osjeti manjak prihoda. I naravno ono što nas najviše muči je manjak prihoda ili pad prihoda na komunalnom doprinosu, što znači da se u gradu ne gradi puno novih objekata i to je sa nekadašnjih 8 milijuna kuna palo ove godine na 2 milijuna. I naravno, evo, to je otprilike 15 i nešto više milijuna kuna manje prihoda od očekivanog ili od onog kad su bila bolja vremena. Zbog slabog punjenja ove godine i proračun za sljedeću će biti smanjen. Trebao bi iznositi 107 milijuna kuna. Shvaćajući evo da je gospodarska situacija takva da nećemo uspjeti ostvariti više prihoda, ali unatoč tome planirali smo i dalje zadržati i socijalni program kakav je bio tijekom ove 2011. godine, osigurati oko 30 milijuna kuna za investicije u gradu, znači za izgradnju, bilo objekata, bilo uređaja komunalne infrastrukture, nastojati zadovoljiti potrebe brojnih sportskih i drugih udruga i ustanova. No, ustanove u kulturi na području grada najviše će u sljedećoj godini osjetiti gospodarsku krizu. Mi jesmo osigurali negdje oko 6 milijuna i 600 tisuća kuna za naše ustanove, ali naravno da bi one svojim radom, svojom stručnošću mogli dati daleko više i kroz svoje programe su zapravo predložili puno više, ali evo, nažalost, nećemo moći isfinancirati sve predviđene programe, ali ipak smo evo ostavili onoliko koliko je bilo moguće. I dok će se smanjiti sredstva za kulturu, građani teškog materijalnog stanja, posebice oni bez primanja, mogu biti sigurni barem kada je riječ o dotacijama iz gradske uprave tijekom sljedeće godine. Za socijalni program predviđena su 2,5 milijuna kuna. Za razvoj i ulaganje na području grada Vinkovaca nastojat će se uz proračunska sredstva namaknuti uz pomoć projekata koji će se kandidirati prema Europskoj uniji. U 2012. godini od važnijih projekata koji se planiraju, između ostalog, to je nastavak izgradnje Hrvatskog doma. U suradnji sa Županijskom upravom za ceste i Hrvatskim cestama u 2012. godini nastavit će se izgradnja kružnih tokova na području grada Vinkovaca, koji će i dogodine prometno infrastrukturno napredovati. Očekuje nas nastavak izgradnje cesta i kroz izgradnju i kroz održavanje, nastavak i ove južne obilaznice i naravno nekih vodnih građevina koje smo predvidjeli, naravno i javne rasvjete. Također iduće godine počinje izgradnja nove zgrade osnovne škole Nikola Tesla u Mirkovcima, dok se za osnovnu školu Bartola Kašića očekuje završetak projektne dokumentacije. A o današnjoj sjednici gradskog vijeća raspravljano je sinoć na sjednici gradskog odbora Hrvatske demokratske zajednice Vinkovci, prošireno je sa članovima kluba vijećnika gradskog odbora HDZ-a Vinkovci. Jednoglasno su prihvaćene sve točke dnevnog reda. U isto vrijeme sinoć je u Vinkovačkoj pješačkoj zoni upriličena svečanost otvaranja infopanoa i paviljona Orion. Na taj način kraju je priveden projekt Vior, koji se bavi povijesnim nasljeđem u turističkom projektu Vinkovaca i Orašja. Riječ je o najstarijem indoeuropskom kalendaru Vinkovačkoj Orionu i hrastu Abonos iz Orašja. Istaknuto je da je najprije bogato povijesno nasljeđe uvedeno u turističku ponudu, ali i svakodnevni život uređenjem pješačke zone. Svečano staramo grad Vinkovci. Nakon, čini mi se, dugo vremena kad smo otvorili pješačku zonu i napravili na pješačkoj zoni evo i ovu rasvjetu, pa i ove figure od naše posude, mnogi ljudi još uvijek ne znaju što one predstavljaju, zašto su tu, koji je tu značaj zapravo te naše pješačke zone, zašto je posebna. Pa evo, ovo je prilika upravo večeras, otvarajući ovaj infopano, da se dobiju kvalitetnije i bolje informacije. Ovo je prilika i saznati zašto su oni koji su živjeli ovdje, ali i u Egiptu, gledali prema zvijezdu Orionu kao prema nekom orijentiru, dodao je gradonačelnik Karlić. Bogato povijesno nasljeđe uvedeno je u turističku ponudu, ali i u svakodnevni život, najprije uređenjem pješačke zone. Potome, evo danas kroz projekt Vior imamo priliku i vidjeti naš prvi touch screen koji će nam omogućiti informaciju o tome što je Orion.
Svečanim otvaranjem digitalnog infopanoa Orion i paviljona Orion zapravo je završena realizacija projekta VIOR koji se bavi povijesnim nasljeđem u turističkom projektu Vinkovaca i Orašja, odnosno najstarijim indoeuropskim kalendarom Vinkovačkim Orionom i hrastom Abonos iz Orašja. Financiran je iz IPA programa. Vjerujem da ćete i sami koristiti i ovaj infopano i saznati više i širiti zapravo ovu priču o našem Orionu, našem kalendaru, tako da bi što više gostiju iz cijele Hrvatske pa i drugih zemalja došlo na prostore ove naše pješačke zone i tu zapravo uživalo u Vinkovcima i u svim onim ponudama. Dio ponude trenutačno je i mini Vinkovački božićni sajam otvoren na pješačkoj zoni u okviru Adventa u Slavoniji i Srijemu. No, do pješačke zone nikako se ovih dana nemojte uputiti biciklom, ponajviše zbog vremenskih uvjeta. Ipak, koristite li se ovim prometnim sredstvom, za vas će biti zanimljiva naša sljedeća priča. Vinkovčanki Mariji Grigić život bez bicikla bio bi nezamisliv jer kamo god krene, glavno joj je prijevozno sredstvo. Iako je svakodnevna gužva na cestama, osjeća se sigurno u prometu. Iako kažu da nisam baš jako disciplinirana, ali 20 godina sam išla na posao biciklom, i nisam imala nikakvih neugodnosti, ali ponekad... Što radite u prometu pa niste dobri? Pa nekad nemam baš strpljenja sačekat pa malo zaobiđem. Policijska uprava Vukovarsko-Srijemska često provodi akcije s ciljem zaštite biciklista u prometu. Uz pješake to je najugroženija skupina na našim prometnicama i često zbog nepropisnog ponašanja u prometu, nažalost, stradavaju. Prema Zakonu sigurnosti prometa na cestama, zakonom je propisano da biciklisti tijekom sudjelovanja u prometu na sebi moraju imati reflektirajuće prsluke, a posebno u uvjetima smanjene vidljivosti, što je upravo evo to sada vrijeme, znači kako tijekom noćnih sati, tako i jutarnjim kada je ili tijekom cijelog dana kada se nalazi znači magla na prometnicama. Rijetkost je danas vidjeti na biciklistima reflektirajući prsluk, ali i odgovarajuću rasvjetu. Nemam ga, jednostavno, ne nosim. Jel se osjećate sigurno u prometu? Pa, ni ne baš, pošto nemam ni kacigu, nemam ništa. Mislite kupiti? Da, obavezno. Reflektirajući prsluk, znate da je obvezan, jel imate? Ja, nemam. Zašto? Pa zato što mi zbilja nije potreban jer rijetko izlazim, ali jedino na onoj šetnici. Nemam prsluk. Zašto nemate? Pa nemam, nisam ga nikad nimala. Imate opremu za bicikl? Imam sve, samo nisam, imam i svjetlo, sam nisam ponijela to. Tijekom nedavno provedene akcije, 18 biciklista zatečeno je bez reflektirajućeg prsluka u prometu, te su im policijski službenici darivali prsluk kako bi koristeći ga u prometu i na taj način zaštitili svoj život i spriječili opasnosti vezane za druge sudionike u prometu. Ovom prilikom želim reći svim gledateljima da se znači sankcioniranje prema Zakonu sigurnosti prometa na cestama protiv vozača biciklova koji na sebi nemaju reflektirajući prsluk prema zakonu je predviđena novčana kazna od 300 kuna. No, novac i novčana kazna možda i nisu toliko bitni, ali ljudski život svakako je daleko važniji. Zato, sjedate li na bicikl i upuštate li se u promet, obvezno navucite reflektirajući prsluk i upalite svjetla kako bi ostalim sudionicima u prometu bili uočljivi. U ovo doba godine to je posebno važno. A za kraj večerašnjeg druženja upućujemo vam poziv na ovogodišnje izdanje Rock Marin Festa. Ovaj humanitarni festival održat će se u Vanila klubu 26. i 27. prosinca, a ulaznice možete već nabaviti na više mjesta u gradu po promotivnoj cijeni od 50 kuna za obje večeri. I ove se godine i to po četvrti puta održava humanitarni koncert Rock Marin Fest. Sve je započelo 2006. godine, a ideja se rodila gotovo slučajno. Nekako smo smatrali da bi trebalo napraviti nešto što će u te dane blagdanske našem gradu dati još jednu dodatnu ponudu. Prvi koncert je bio neponovljiv, ali i ove godine zvučna imena kao Hladno pivo i Kawasaki Band uz desetak drugih, uglavnom domaćih izvođača, sigurno će osigurati zabavu za sve koji dođu. Važno je dakako kako će oni svojim dolaskom osigurati i određeni prihod Buvamari. A svaka pomoć, osobito na financijske naravi, itekako je dobrodošla u udruzi, a to će se adekvatno i upotrijebiti. U ova teška vremena svaki prihod nam je jako bitan i jako važan. Mi se selimo u nove prostore koji su goli zidovi. Zahvaljujući gradu Vinkovcima dali su nam prostore bivše šeste škole gdje ćemo se mi useliti. Buvamari je osim tih prihoda važno i da sudjeluje i na ovaj način u društvenom životu grada, a u ovo predblagdansko vrijeme još jedan zabavni događaj više svakako je dobrodošao.
Vi ste dobrodošli ostati i dalje uz naš program, a sigurno će vas zanimati kakve nas vremenske prilike očekuju sutra. To i vijesti sa sportskih terena slijede u nastavku programa. Dnevnik je gotov, doviđenja.